Akcija čišćenja rijeke Kupe, koja se u Brodu na Kupi održava već 8. godinu zaredom, ove godine privukla je oko 400 raznih sudionika, većinom studenata i učenika osnovnih i srednjih škola iz Gorskog Kotara i Primorja, ali i susjedne Slovenije. Danas odrađujemo 8. po redu veliku tradicionalnu međunarodnu ekološku akciju Eko Kupa 2013, koja iz godine godinu sve više raste, sve veći je broj sudionika i evo danas smo već došli na brojku negdje oko 400 sudionika. Tu sudjeluju mnoge eko škole, kako iz Rijeke, iz Dalmacije, tako i Slovenije, pa ću nabrojiti. Iz Rijeke nam dolazi Pomorska škola Bakar, Ekonomska škola Mijo Mirković, prva Riječka hrvatska gimnazija, prva Sušačka hrvatska gimnazija, Osnovna škola Trsat, zada nam dolazi gimnazija Vladimir Nazor. Iz Slovenije imamo gimnaziju i srednju školu Kočevje, osnovnu školu Obrižni. Tu je turističko športsko društvo Kosteli Slovenije, turističko društvo Kočevje Slovenije. Zatim imamo ovdje, evo, naše ronioce kluba podnatljivosti Kostrena. Tu je osnovna škola Brod na Kupi, Rafteri, naravno udruga Kupa koja je domaćin i organizator svega toga. Akciji koju je u suradnji sa školama organizirala udruga Kupa su se priključili ronioci i rafteri, tako da se Kupa čistila sa tri kraja. Djeca su čistila obale, rafteri površinu, a ronioci ispod površine vode. Ronije u brzim vodama ili Kupi zahtijeva opet određenu praksu i to pošto mi je relativno često, evo, 8. godinu smo, mi smo od prve godine aktivno učestvovali u tome, a inače dolazimo preko godine na Kupu više puta, tako da smo se mi već izvješili pa znamo to. Nije problem. Uz kraj, uz obalu ideš prema uzvodno malo, poslije se baciš u sredinu da te spusti prema dole i to je to otprilike. Mi već niz godina u proljeće radimo ekološke akcije uređenja okoliša škole. Naime, lani smo se uključili prvi puta u Čistimo Sloveniju jedan dan i ove godine smo se i lani smo se priključili zelenoj čistki u Republici Hrvatskoj, tako i ove godine. I jednostavno, mi smo eko škola, živimo ekološki, to je bio jednostavno spontan potez. Dobili smo poziv, znači, od ravnateljice Snježane Krizmanić, znači ravnateljice osnovne škole Fran Krsto Frankopana Brod na Kupi, da sudjelujemo u toj radnoj akciji čišćenja okoliša i odazvali smo se na taj poziv. Prije 8 godina Pomorska škola Bakar i udruga Kupa zajednički smo krenuli u akciju Povežimo more i gorje. Prva naša akcija bila je prekrasna, bilo je malo đaka naše pomorske škole, nekoliko članova udruge Kupe, no međutim danas je to zaista jedna krasna, lijepa akcija koja je povezala ne samo srednjoškolce i osmaše naše lijepe, nego i susjede nam Slovenije. Prvo smo se okupili ujutro, onda smo sa autobusima krenuli prema mjestu gdje smo trebali svi zajedno se naći i sa raftima isplovit. I onda smo malo po malo uz rijeku Kupu čistili. Brojni sudionici svjedočili su da je Kupa sve manje zagađena sa smećem. Prvi godina smo vadili još parheta, auta, guma, lonaca, ne, to je kamion je morao voziti. A sad, evo, izašli smo sa pol vreće od krumpira od 10 kila, dakle skoro pa niš. Dugogodišnji tijek ove akcije je očito utjecao na svijest ljudi i izletnika koji sve manje onečišćuju Kupu. Rafteri su krenuli slovenski nešto više gore uzvodno, tako da čiste dionicu iznad, a naši su rafteri krenuli nizvodno do Broda na Kupi. Tu će voziti nekih 7-8 km dionicu koju će i očistiti. A isto tako paralelno idu i pješačke skupine dole u Kupu koje paralelno čiste i lijevu i desnu obalu Kupe. Znači, praktički čisti se voda Kupa pod vodom, na vodi, oko vode, sa svih pozicija. Akcija je završila sa ručkom svih vrijednih sudionika u osnovnoj školi Fran Krsto Frankopan u Brodu na Kupi. Tete kuharice su se maksimalno potrudile dok su pekle kolače i kuhale paštu. Naš cilj je očuvanje okoliša, zdravog načina življenja, to pokušavamo primijeniti. Znači, ono što je tijekom nastave, ali i samim odgojem djece, znači poticanje radnog odgoja, proizvodnog odgoja, znači manufakture, proizvodnje sitne, znači pružanje djeci različitih usluga kojima mogu steći određena znanja i kasnije u životu to isto primijeniti. Nakon akcije svi su uživali u igri i šetnji na svježem goranskom zraku koji je bio okupan zrakama proljetnog sunca.
Poznati riječki gitarist Mario Šimunović u radničkom domu u Delnicama na poziv udruge Dijamant klasika Delnice predstavio je svoj novi album Vino i gitare, na kojem se umjetnik predstavio s još jednom serijom popularnih hrvatskih skladbi u orkestriranim aranžmanima Aleksandra Valenčića. Danas je tako, je koncert u radničkom domu 19.30, gdje ću svirati uglavnom virtuozni repertoar španjolske, južnoameričke, znači kompozitora, a usput ću iskoristiti tu priliku, nakon dugo, dugo vremena, kad sam zadnji put bio u Delnicama, da promoviram i svoj novi album koji se zove Vino i gitare. Ovoga puta na albumu su se našle većinom dalmatinske skladbe novijeg datuma. Snimio sam uglavnom probrane kompozicije tipa dalmatinskih ovih hitova, Ne more mi bit, Zora bila, Oči boje lavande i tako, na jedan specifičan način, znači na klasičnoj gitari španjolskoj. I nekoliko standarda, recimo tipa Sjećaj na Alhambru, Blue Spanish Eyes, La Paloma i tako malo. Glazba koja paše uz vino, uz druženje, uz opušteno eto, putovanje, neki ambijent. Mario je kao umjetni gitarista često vrlo sugestivan i emotivan. Njegove tehnički čvrste fraze, često osjećajna fraziranja, pretpostavljaju strogoću ritma, a taj stil sviranja ovim popularnim skladbama dao je jedan nov i svježi izričaj, mogli bismo reći izričaj s Šimunovićevim potpisom. To je jedan drugačiji malo stil, znači instrumentalna glazba. Tu nema pjevanja, tu gitara pjeva. Tu je moja dužnost da prenesem tu svoju trud i ljubav prema instrumentu koji sam uzgajao godinama i tu, ajmo reći, virtuoznu na momente vještinu na jedan način prezentirati ljudima, znači klasičnu španjolsku gitaru, a sa poznatom glazbom, sa poznatim motivima kojima su ljudi poznati, uz koje su odrastali, uz koje su se družili, uz koje su se veselili i koje su tugovali. Skladbe sa Šimunovićevog albuma se redovito koriste kao blaga podloga TV i radijskim emisijama, kao na primjer u HRT-ovoj emisiji More, ali se njegove izvedbe često čuju i kao background glazba u hrvatskim hotelima i restoranima. Kad bih uspoređivao s nečim, to recimo kao, ako svi znamo Richard Clayderman na klaviru, ili recimo možemo reći Julio Iglesias, ali bez pjevanja, nego baš instrument. Na kraju instrument, svakom instrumentalistu je cilj da zvuči kao da pjeva. I znači, ako je moja gitara vam neku dirnula dušu nekom svojim pjevom, onda sam ja ispunio svoju misiju ili svoju dužnost ili svoj zadatak koji sam sebi postavio. Niko od nas nije vrhunski, cijeli život mislimo kako nismo vrhunski. Dokle god razmišljamo da nismo vrhunski, makar i znali da jesmo, dotle ćemo napredovati. U momenta kad mislimo da smo sve napravili što trebamo, onda više nemamo razloga živjeti, ne moramo se razloga baviti sa glazbom. U sklopu Mjeseca kulture u Delnicama je organizirano nekoliko lijepih događaja, a mi smo napravili reportaže s čak 3 događaja kako bismo čim više afirmirali rad vrijednih udruga koje su se uključile u ovaj projekt koji bi trebao na kraju rezultirati obnovom delničkog kina u multifunkcionalni objekt, odnosno kazalište. Udruga Goranski koraci organizirala je u prostorijama Kafe Bara Centar izložbu pirografije ravnogorskog umjetnika Nenada Poljančića. Ja zarađujem slike u tehnici pirografije. Pirografija je izrada slika tehnikom paljenja u drvo. Uglavnom na drvetu koje bi inače bilo otpadno, ovako ga koristimo da iz njega izvučemo najbolje, a to je da osim svoje prirodne ljepote da dodamo još nešto iz ovog našeg goranskog miljeja. Njegova supruga Sofija se također svojim radovima uključila u izložbu. Supruga radi proizvode, likere, sirupe, sokove, medove, pekmeze od šumskog bilja, ubranog u šumi, znači isto potpuno ekološki, u ambalaži koja je opet supruga svojom
svojim talentom pokušava opet te proizvode u ambalaži pretvoriti u stablo. Kao gosti na promociji su nastupili mali ekolozi dječjeg vrtića Hlojkica, koji su povodom Dana planeta Zemlja izveli prigodan program. Uz mjesec kulture udruga Goranski koraci provodi svoju tradicionalnu manifestaciju Vražji vrt, koju smo osmislili upravo zbog takvih događanja u ovome gradu i zbog takvih izložbi i zbog svega što nam takav mogućnost takve organizacije i manifestacije pruža. Planet Zemlje je bio povod da mi u sklopu mjeseca kulture grada Delnica uključimo i dječji vrtić Hlojkica u programu, što smo vidjeli da je pun pogodak, da zaista djeca znaju šta znači zagađena planeta, šta znači očuvana planeta, i ja vjerujem da će oni kroz svoje godine života to prenijeti na sebe i na svoje naraštaje koje slijede. Mi smo ekolozi, to je nama već od kada, od lani, tako je, djeco? Da. Nama se ne može dogoditi da se papirić baci na pod. Ako se nešto prolije, mi to odmah počistimo. A mi smo vam ujedno, tako da sad pazite na se, mi smo vam odred za procjenu čistoće Delnica. Mi od sljedećeg tjedna krećemo delničkim ulicama i biramo. Tu žive ekolozi, tu žive neekolozi, prljavi, fuj, bilo, sve je zamazano, jel da, djeco? Da! Mi ćemo sve to procijeniti. Teta Zuba, kako je vrtićarci od Milja zovu, jako puno radi sa djecom kako bi ih educirala životu u skladu sa prirodom. Učim im demokratskom odgoju. Kod nas nema moraš, kod nas je dogovor. Donesemo pravila za sve segmente, od jela do ponašanja, rada, i tih pravila se trebamo podržavati. Oni vrednuju i kažnjavaju onoga tko se ne pridržava pravila. Naša najveća kazna je ta da dijete treba sjesti za stol ako nešto napravi, razmisliti i odlučiti da će se popraviti, da će dalje poštivati pravila. Znači, kod nas nema nikakve represije, nego sve je dogovorno demokratski odgoj. U organizaciji udruge Prepelinci iz Delnica, učenici Čabarske srednje škole Vladimir Nazor održali su dramsku predstavu pod nazivom Micka i Mucka Zlatka Pohobratskija, koja je nastavak komedije Tune i Ive. Ja sam vjerojatno prvi koji je izdao neku zbirku na domaćem jeziku i evo, imam već jedno desetak knjiga koje su na domaćem jeziku. Pokušavam očuvati taj naš jezik koliko je moguće, ali vidim da iza toga stoje ipak rezultati. Pokušala sam na scenu postaviti jednu komediju svog supruga Zlatka Pohobratskog, poznatog goranskog pjesnika i autora, koji se uporno i stalno bori za čuvanjem i postavljanjem, održavanjem našeg narječja, čak i na sceni. Autor je, koristeći autohtoni gerovski dijalekt, na komičan način ovim igrokazom predstavio muško-ženski odnos u čabranskom kraju, ali kao dodatni kontrast koji je pojačao komiku, dodao je i dvije djevojke iz Tršća koje su pričale na književnom jeziku. Jeremici, prati maš, se slišao ime? Daj ti ko budete to. A ti budete to. A se vej da se je bojim, umerite ovakira. Nakon se neće bati, maraš samo neću. Uajde tijek jeba pejma. Rade imam kako se daliko,
Se tu te bar nabu tešku, da se stunete stalno tu lupa u šterije. A kog se samo za gajnog napevalko? Al pa daj krava, mica moja lepa, aj rušca moja. Nakak njene mica moja i ta. Pa ide davoj pa daj krava. Jes! Ka misliš da je bubu? Da pa daj mi krava. Viš kakaj je listoki u primjer za vime kume i od ti pa dajiš. Ma nakak se te smisli, pa ide davoj pa daj mi. Daj za baba milka, da pa me budu ledi rekli. Najvječe je u kajđu. Da ste se 30 let pazao kaj me budu drugi rekli. To je zapravo nastavak, evo, to je jedna, mogli bismo reći, gerovska trilogija koja se sastoji od Tuneta i Iveta, Pepe Ljuge v Zapečku, to je Mica i Mucka ovo današnje i gradonačelnik, jel? Talentirane djevojke i dečki su se, iako su amateri, prilično dobro snašli u svojim ulogama i vidi se da pred njima stoji potencijalna karijera na kazališnim daskama. Bravo! Govor našeg kraja je specifičan, mi dolazimo iz Gerova, dramska grupa su djeca iz Tršća, pa je zapravo jedna vrlo zanimljiva kombinacija i čabranskog, a posebice tršćanskog i gerovskog narječja. Ideja je bila zapravo ta narječje koje nam umire vidljivo održati među mladima. I imam tu sreću i privilegiju da imam grupu mladih ljudi koji stvarno govore autentični, domaći, što su od svojih baka naučili. I u silnom strahu da mi ne odu iz ruku, a da generacije koje dolaze iza njih više ne znaju te narječe, mi smo to postavili na scenu. Zapravo mogu istaći da je nastavak komedija koju ćete vidjeti, Micka i Mucka, nastavak je prvog dijela komedije Iva i Tune, s kojom smo također zapravo otvorili to stavljanje na scenu domaćeg govora, domaćeg autora. Ja, Mici, sve tako duži, sve tako duži. Jes me, na primjer, mogla biti, buš vidla, pa slušaj. Ive i Tune, bez Ane Pune, su celo noć na zabave jele i pile, i damo prinjesli i kune, i vina, i rekije. Ti, bokca! Ko bi rekao da u tebi čami takav pjesnik? Pa ostala sam bez Daška. Kako vam je to sad zika? Ni DJ-a nemaju. Pa daj, stihne ti. Mučka, pa ti misliš da je dobra? Jebi ti rječe. Da ti vidiš kog je spišan i engleski. Isuse, pa kaj i njega znaš? Šuti i poslušaj. Dobro. Ever, never, forever. You looking in my eyes, and I not forgotten your smile. Udruga Prepelinc je nakon predstave dodijelila i nagrade najboljim kandidatima koji su se prijavili na natječaj Lov na goransku bajku. Jedna udruga Prepelinac Zelenice pokrenula je dakle jedan natječaj Lov na goransku bajku kako bismo potaknuli izučavanje i skrenuli pozornost javnosti na goransku etnografsku baštinu. Naime, manje je poznato široj hrvatskoj javnosti da je Gorski kotar izuzetno bogat mitološkim temama, različitim legendama, lokalnim mjesnim pričama i mi smo htjeli upravo kroz taj natječaj skrenuti pozornost na njih. Natječaj je prvenstveno bio upućen goranskim osnovnim i srednjim školama da njihovi đaci, dakle kroz razgovor sa svojim najstarijim sumještanima i članovima obitelji dođu do tih sadržaja, do tih saznanja, ali jasno i za širu javnost. Pa smo tako čak dobili i dva književna rada iz Hrvatskog Zagorja. Dakle, evo, dobar glas daleko se čuje. I danas je dakle prigoda da se uruče priznanja za prva tri najuspjelija rada, a sve to spajamo opet uz jedan zanimljiv igrokaz Zlatka Puhobratskog koji je u cijelosti na domaćem govoru. Protekli vikend su se u Lokvama održale žabarske zabave i natjecanja u žabljim skokovima. U subotu bila je zabava za odrasle, a u nedjelju za djecu, koja je skupila zaista veliki broj natjecatelja. Turistička zajednica općine Lokve i ove godine je organizirala 37. žabarsku noć i 20. po redu jubilarnu. Popunjena je sala bila sinoć cijela, a evo i danas se pokazalo da ima i više natjecatelja nego što smo očekivali. Sad ih je već nekih 70-ak, tako da evo, sinoć je bilo 38 natjecatelja i mi smo stvarno zadovoljni. Sudar sam već, a skoro 30 se takmičio žabarske prve. Pošto je ova sinoć bila 38, onda znači već dugo godina sam sudac.
Ovo je bila 38. žabarska i 20. dječja žabarska noć, a manifestacija se iz godine u godinu sve više razvija i Lokve svoj turistički imidž grade upravo na žabama, koje su jedan od toponima i stanovnika Lokvarskog jezera. Tako je, turistička zajednica općine Lokve pri dozvoli Ministarstva zaštite okoliša i prirode hvata žabice i te žabice, znači na mjestu ulova, tamo ih i puštamo. Ove godine ulovili smo ih na našem području, na području naše turističke zajednice, sutra ćemo ih vratiti. Uvijek su Lokvarci bili poznati po lovu na žabe, ne? I onda se to počelo, on je bio negdje u Kanadi, donese taj, vidio je to tamo takmičenje, tako da se tu počelo. Žabe su jedna od zaštićenih životinjskih vrsta i odmah nakon manifestacije vraćene su u jezero. Lov na žabe je zakonski zabranjen i kazne za krivolov su iznimno velike. Glavni sudac i doktor kad pregleda žabu ili takmičara već ima tu malo i ovoga. Se ljudi mali nasmiju i svašta. Ali uglavnom ima minutu za skočiti, ne smije više poslije žabu dirati. To je takmičar sa rukom, može raditi po stolu, lupat, pušu u nju, svašta. Najveći zabilježen skok na dječjem natjecanju iznosi 100 cm, a rekord od svih natjecanja je gotovo nezamislivih 140 cm. Djeca nam uvijek rado dođu i oni zapravo i osvajaju rekorde. Rekord je i osvojen na Maloj Žabarskoj, osvojio ga je Tomas Čop sa 140 cm. U programu sudjelovale su i plesačice zumbe sportskog društva Marigold Delnice i lokvarske mažoretkinje, a za dobar štimung u pauzama i nakon natjecanja pobrinuo se veseli goranski bend Divlja ruža. Važno je napomenuti da smo dobili službenu informaciju vlasnika muzeja žaba da se muzej ponovno otvara 1. svibnja, tako da će turisti i grupe ponovno moći posjećivati ovu vrijednu lokvarsku turističku atrakciju. Ispod procvjetalih lipa, bolesna.